Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. Početak evanđelja Isusa Krista, Sina Božjega. Pisano je u Izaji proroku: Evo šaljem glasnika svoga pred licem tvojim da ti pripravi put. Glas viče u pustinji: Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Tako se pojavi Ivan. Krstio je u pustinji i propovjedao krst obraćenja na otpuštenje grijeha. Grnula k njemu sva judejska zemlja i svi Jeruzalemci. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovjedajući svoje grijehe. Ivan bijaše odjeven u devinu dlaku, s kožnatim pojasom oko bokova. Hranio se skakavcima i divljim medom. I propovjedao je: Nakon mene dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući. Ja vas krstih vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima svetoga evanđelja, uništili se u nama naši grijesi. Evo, kao što ste, braćo i sestre, mogli vidjeti po ovim čitanjima danas, nas Gospodin poziva da mu pripremimo put, a onda da tješimo druge, i onda treća stvar, da budemo zaista blagovjesnici radosne vijesti. Ne možeš tješiti ako najprije nisi primio utjehu. Ne možeš biti glasnik radosne vijesti ako najprije tu blagovijest i snagu te radosne vijesti nisi doživio u svome životu. Tako da, evo, želimo vidjeti ovo na što nas Bog danas u ovoj drugoj adventskoj nedjelji potiče. Blagdan je, dakle, i svetog Nikole, no inače da je sve u normali, danas bi se djeca veselila, možda su se i veselila neka kod kuće, kod vas. Možda je sveti Nikola nešto i donio. Ali Bog je taj, znači, koji je najveći darovatelj, i kada mi činimo dobro jednim drugima, zapravo smo mi Božje produžene ruke da bi ljudima iskazali Božju dobrotu i ljubav. Svaka dobrota dolazi od Boga. I kada je činimo, zapravo smo onda oruđe u Božjim rukama. No, kada se čini zlo, onda smo u rukama sile grijeha i sile koja razara, a znamo tko radi kroz grijeh. Tako da nas Bog snažno poziva na obraćenje, to je uvjet ili preduvjet da bi Bog mogao zahvatiti, liječiti naše živote i obnoviti. Obnoviti i naše živote, i brakove, obitelji i ovu situaciju. Tako da u prvom čitanju danas najprije slušamo poziv Božji preko proroka Izaije: Tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš. Govorite srcu Jeruzalema, podvikujte mu. Šta da mu podvikujemo, šta da govorimo srcu Jeruzalema? Da mu se ropstvo dokonča, da mu je krivnja okajana, jer je iz Gospodnje ruke primio dvostruku kaznu za svoje grijehe. I Bog kaže: Dosta je. Ne mogu to više trpjeti, ne mogu više dozvoliti da moja djeca pate, da se moj narod razara, uništava. I ne zbog zasluga, dakle, naroda, dakle, da bi narod to zaslužio i zbog onoga što su oni učinili, nego zbog svoje dobrote, ljubavi i vjernosti prema nama, Bog zahvaća u našu nevolju da nam pomogne, da nas spasi, da nam pokaže koliko mu je stalo i koliko smo mu vrijedni i dragocjeni. No, kaže, govorite srcu Jeruzalema. Znači, Bog želi da Jeruzalema, Sion, to se odnosi na crkvu, a crkva to smo mi, vjernici. Drugim riječima, govorite srcima ljudi, srcima moje djece. Ne pameti, ne intelektu, da primimo informaciju i ništa od toga. Ljudi prime informaciju, čuju, odu, ali se ne obrate i nastave po staru. Nego govorite srcu, da srcem primimo Božju riječ i istinu koja će nas obratiti i promijeniti, da počnemo živjeti vjeru, da počnemo živjeti za Boga i Božje kraljevstvo. Srcu treba govoriti. Što treba govoriti?
Bog objavljuje, znači da je on intervenirao sa svoje strane, učinio sve što je potrebno da bi nas izbavio. Kaže, robstvo da je dokončano, on je slomio lance grijeha, silu i moć Satone, čak i smrti, lance prokletstva je uništio. I možemo primiti oslobođenje i oproštenje, ako mu dođemo i ako mu se predamo. I onda je krivnju, da je krivnja okajana, dakle jer je Isus platio kaznu za naše grijehe, on je to pokrio i ako dođemo Bogu da primimo oproštenje, naša krivnja je okajana, naše srce može biti očišćeno da možemo živjeti u milosti, a ne više predani grijehu. Jer kome se predaš, taj vlada tobom. Ako se predaš grijehu, onda grijeh vlada, ili đavao kroz grijeh vlada tvojim životom. Znamo što đavo radi. Samo se osvrnimo oko sebe i vidimo sve gdje vidite strahote, nerede, raspade brakova, obitelji, korupcija, kriminal, ubojstva, znači sve te pobune, bolesti, nesreće, vidiš đavla na djelu. To je plod djelovanja zla i zloga. U Božjem kraljevstvu toga nema. Tamo gdje dolazi Božje kraljevstvo, tamo Božje kraljevstvo istiskuje to zlo. No, znači, krivnja je okajana. Znate, ako živite sa osjećajem i teretom krivnje, onda ne možete živjeti iz vjere. Kad nosite težinu krivnje na duši, znaš da si kriv, da zavrijeđuš osudu i kaznu od Boga, i onda dođeš nešto moliti, pa kako ćeš onda moliti u vjeri? Kad ta krivnja ti govori da si zavrijedio osudu, a ne da ti se Bog smiluje. Ali kad Bog skine tu krivnju svoje duše, tu težinu, teret krivnje, i znaš da ti je oprošteno, da si pomilovan, tek tako opravdana srca, dakle i oprane duše, možemo doći Bogu i onda moliti iz vjere da bi se Boži blagoslov oslobodio na naše živote. Tako da Bog kaže, evo, ovo je radosna vijest. I zato, jer sam to učinio, želim da te stvari, predivni blagoslovi, oslobođenja, ozdravljenja, znači milosti moje da dođu na vaše živote. Zato nas Bog poziva da tješimo. Da tješimo ljude zbog onoga što je Bog za nas učinio. No, tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš. Znači, najprije da tješimo. Da bi mi mogli tješiti, najprije mi moramo biti utješeni. Zato, evo, najprije bih volio da vidimo gdje mi to trebamo Božju utjehu u svome životu. Gdje je vama teško, gdje ste vi žalosni, gdje ste ranjeni, razočarani, povrijeđeni, gdje tebi srce krvari, gdje tebi srce slomljeno, pa je težina, bol i žalost na tvojoj duši. Evo, dođemo sa tim teretom danas Gospodinu, tako da donesemo to na oltar, donesimo svoje ranjeno i slomljeno srce na oltar da nas on može utješiti, da podigne taj teret u žalost, da nam donese takvu utjehu kako samo Bog može dati. To je prva stvar. Druga stvar, tek kad mi primimo Božju utjehu i budemo obnovljeni, onda ćemo biti kadri, biti Božje produžene ruke, da mi možemo Božju utjehu donijeti drugim ljudima koje je Bog stavio na naš životni put. Da mi tješimo te ljude. Znači, druga stvar, trebalo bi vidjeti, a koji su to ljudi koji bi vi trebali utješiti? Nije Bog bez veze stavio neke ljude na vaš životni put, neki ih je stavio s razlogom i želi vas upotrijebiti da budete njegove produžene ruke i da ih možete tješiti. Tako da vidite, pomislite koji su to ljudi, možda u vašoj obitelji, da li imaju ljudi kojima je teško, ljudi koji su zarobljeni grijehom, ljudi kojima se raspada život, brak, obitelj, koji su doživjeli gubitke, koji prolaze kroz teške nesreće, kušnje, kojima je srce slomljeno ili krvari. Danas kad gledamo ovu tešku i depresivnu situaciju, mnogi su u tjeskobi, mnogi u depresiji, sve ide prema očaju, ljudi se ne mogu sami s time nositi niti boriti. Treba im Božja i božanska utjeha i snaga i zaštita. Kaže jedna izreka, otklonulosti duha do gubitka vjere samo je jedan korak. Otklonulosti duha do gubitka vjere. Znači, kad se nađemo u teškim situacijama, to nas može potaknuti da dođemo Bogu, da se potpuno Bogu predamo, jer samo s njim možemo nadvladati tu situaciju. To onda je ispravno. Ali kad neki budu u kušama i nevoljama života suočeni, neki drugi se predaju, oni se pokolebaju, njima duh klone i onda samo propadnu. Tak
Takvim ljudima, znači kad gledate oko sebe, koji su to ljudi kojima je duh klonuo, koji su ranjena srca, povrijeđeni, u žalosti, i oni ne mogu živjeti iz vjere. Oni trebaju najprije doživjeti utjehu, da im donesemo Božju utjehu, i Bog želi vas upotrijebiti da budete ta utjeha. Tako da vidite danas u svetoj misiji koji su to ljudi u vašoj blizini, dakle ili u obitelji, rodbine, prijateljstvu, znači na radnim mjestima, koje Bog stavio na vaš životni put, a da im treba ta utjeha. Koji su klonuli, kojima je srce slomljeno, koji su boli i u žalosti. I onda danas donesite, barem 2-3 osobe, donesite na oltar te osobe kojima treba Božja utjeha preko vas, koji trebaju ohrabrenje, donesite te ljude danas na misu, a onda molite Gospodina Bože i mene utješi, mene ojačaj u potrebi, da im donesem tvoju utjehu, da ih ohrabrim. Bog treba tebe da bi ohrabrio te ljude. No i kaže da bi se onda oslobodio veliki Božji blagoslov, imamo dio koji je naš zadatak. Pripravite put Gospodinu u pustinji. Poravnite u stepi stazu Bogu našemu. Što to znači pripraviti put Gospodinu? Zašto u pustinji? Što je ta pustinja u našem životu? To je da se moramo povući u samoću, u osamu. U ovoj vrevi, buci života, u stalnom angažmanu, pokretu, u poslu, aktivnostima ili u društvu s ljudima, mi se ne možemo smiriti, mi ne možemo Boga čuti, ne možemo ništa niti od Boga primiti. Nego bi u danu, dan ima 1440 minuta, morali se povući u svoju osamu, povući od svega, od svih tih stvari, staviti se to na stranu, na 15-20 minuta, najbolje barem pola sata, da se povućemo u osamu, u tišinu, gdje bi bili mi i naš Bog. Tako u tišini da onda Bogu izlijevamo, ne samo recitirane molitve, ne, to je vrijeme da mu izlijevamo svoje srce, svoju bol, stvari s kojima se suočavamo. A onda kada to sve izlijemo, da molimo za ohrabrenje, da molimo za Božju pomoć, i onda se smirimo i šutimo. I onda usluškamo 2, 3, 4 minute da se smirimo pred Bogom, da onda počne Bog nama govoriti kroz naše misli i poticaje duha. Zato kaže Bog, povuci se u pustinju, dođi u osamu. Ne budi samo ti angažiran, nego dopusti, smiri se, saberi, ušuti, tako da Bog može, kad se mi smirimo, nama početi govoriti ohrabrujuće misli blagoslova. Jer Bog želi djelovati, On želi nas ohrabriti, utješiti. No i onda kaže, pripravite put. Znači, Gospodinu do svoga srca, svaka dolina neka se povisi, svaka gora, brežuljak neka se spusti, što je krivudavo neka se izravna, hrapavo neka se izgladi. I kada se to dogodi, kada mi pripremimo put Gospodinu do našega srca, objavit će se tada slava Gospodnja i svako će je tijelo vidjeti. Kaže, jer Gospodnja su usta govorila, Božja slava će doći. Znači, mi moramo vidjeti gdje mi to moramo poravnati put Bogu do našega srca. Podigli smo toliko barijera, toliko prepreka, toliko bedema, brana, znači koje smo podigli između nas i našeg Boga, a to ne samo da su naši grijesi koje trebamo prepoznati, da ih se odrećemo, da to maknemo, da dođemo raskajena srca, da to bude poništeno, nego i naši postupci, i naše sebične misli, naše zanovjetanja, loše navike, znači onda riječi krive koje smo izgovarali, naše krive reakcije, pa krive, kak bi rekao, utvrde ili stavovi, uvjerenje, stalno taj možda negativizam kojim smo ispunjeni i onda punimo i atmosferu oko sebe i druge ljude na time opterećujemo. Toliko toga negativnoga u našim životima podignuto što treba biti srušeno, a trebamo najprije prepoznati da dođemo s time Bogu, da mu damo i da molimo Gospodina da dođe. Znači, i u toj suradnji tada, kada mu mi to predamo, kada spoznamo, kada se pokajemo, toga odrećemo, onda dolazi njegova pomoć. I onda on uništava sve to zlo. I tako onda čistimo, pripremamo, čistimo svoje srce, pripremamo put Bogu do našega srca, da milost nadnaravna Božja se može osloboditi. Dolazi slava Božja. Što je to slava Božja? Pa to je kada Božje kraljevstvo dođe k nama.
Vidjeli smo dok je Isus hodao zemljom i činio čudesa, dok je oslobađao zarobljene, razarao dijela đavolska. Razarao dijela đavolska, to je ono što danas nama treba. Dok je liječio bolesne, uskrisivao mrtve, liječio slomljena srca, kaže, to je znak da je Božje kraljevstvo došlo k vama, to je slava Božja. Kada je Ivan apostol vidio Isusa u viđenju, u slavi njegove, on pada kao mrtav od svetoga straha kada se objavi slava Božja. Tada dolazi njegov sjaj i svjetlo. Nijedan grešnik ili čovjek koji nije raskajan ne može opstati u toj slavi. No ta slava, Božja prisutnost, snaga Božjeg kraljevstva uništava sva djela tame. To je ono što mi trebamo danas. Mi trebamo tu slavu Božju, trebamo Božje kraljevstvo, zahvat njegovog kraljevstva da nam dođe u ovu tešku situaciju, kako u naše živote, tako u naše obitelji, jer su obitelji sve više napadane i sve više je razdora i sve više se raspadaju, ali trebamo u naše društvo, pogledajte što se zbiva. Što se sve zbiva, kako život koji je trebao biti normalan, više nije ništa normalno. Mi trebamo Božju slavu, zapravo očitovanje velikog Boga i njegovih djela. Kako prorok Habakuk moli Gospodine, zar će se dovijeka gnjeviti, gdje su tvoja davna čudesa? Zar si ti samo Bog prošlosti? Ne, nisi. Ti si Bog iz sadašnjosti, da ga moli, u gnjevu se svojim smilovanja sjeti. U gnjevu svojim, jer zavrijedili smo gnjev, zavrijedili smo osudu, ali molimo, budi milosti. Mi sad možemo s razlogom moliti zbog svete žrtve, savršene žrtve. Isusa Krista koja nas je pomirila s tobom. Budi nam milostiv i da moli, obnovi znake, ponovi čudesa. U gnjevu se svojim smilovanja sjeti. To je ono što mi moramo moliti. Gospodine, ponovi čudesa. Neka bude dana znamenja, neka bude čudesa, neka bude oslobođenja, neka bude nadnaravnih ozdravljenja, neka ljudi budu obraćeni, neka dođe tvoje spasenje. Tamo gdje sami ne možemo odgovoriti na ove izazove, Bože, zahvati na nadnaravni način. Kaže da ta slava, da bude toliko silna, da će svako tijelo vidjeti i da se razbiju sve krive misli mogućnika ili onih koji manipuliraju ili kontroliraju, koji nisu u službi Božjega kraljevstva, nego u službi zla i zloga. Mi želimo Božji zahvat u ovo naše vrijeme, u našu situaciju. Ali moramo Bogu pripremiti put. Jer ako je srce predano grijehu, onda đavo ima otvorena vrata da on radi i da on uništava. Ali kada zamrzimo na grijehe i predamo se Gospodinu i njegove milosti, tada milost dolazi da nas očisti od grijeha, razara sile tame i silu grijeha i moć zloga, i tada Bog počinje s liječenjem, obnavljanjem, on sve obnavlja. Sve što je đavo uspio kroz grijeh razoriti, Bog obnavlja. Zato mu se trebamo vratiti, toliko trebamo moliti za obraćenje. Za obraćenje, jer to je lijek za ovaj posrnuli i pali bolesni svijet. Obraćenje, povratak Bogu, gospodaru naših srdaca. I kada tako doživimo veliki Božji zahvat, dakle Boga na djelu, Boga koji objavljuje svoju slavu i dolazak njegove nadnaravne sile, čudese, znamenja, možemo samo zahvaljivati Bogu i ta milost onda za nas postaje zadatak. Bog kaže, to što ste doživjeli, to nije samo da vi doživite da vama bude dobro i da se vi bolje osjećate. Ta milost koju ste doživjeli za vas postaje zadatak da sad uzmete taj blagoslov i tu milost i da budete moje produžene ruke i da onda tu radosnu vijest i da to kraljestvo nosite ovaj posrnuli svijet. Dakle, milost koju primamo za nas postaje zadatak da ju nosimo u ovaj posrnuli svijet. Zato kaže, na visoku se uspni goru blagovjesnice Sionska, podigni snažno svoj glas blagovjesnice Jeruzalemska, podigni ga, ne boj se. Jer evo Boga vašega, Bog sam dolazi u moći, mišicom svojom vlada, on sam hita da vas spasi. Dakle, blagovjesnica Sionska, blagovjesnica Jeruzalemska, a tko je to? To je sinonim za crkvu. Tko je crkva? Mi smo crkva. Kao da kažem za vas, znači, dijete Božje, čeri Božja, znači, ti si taj blagovjesnik Božji, podigni snažno svoj glas za Boga, za njegovo kraljevstvo, za njegovu radosnu vijest. Proglasimo tu radosnu vijest.
da vas pitam, kad se zadnji put vi, kad se zadnji puta podigli snažno svoj glas? Kad je to bilo? Kad se zadnji put vikali na nekoga? Kad ste vikali na nekoga i bili ljuti, onda ste podigli, jel tako? Onda ste podigli svoj glas. Mi obično podignemo svoj glas kad nas neko naljuti, a onda mi podignemo glas i vičemo. Kad bi rekao, ajde da vidimo kako možemo podići svoj glas za Boga. Aleluja, aleluja. A kad vičeš na nekoga, eto sve reći do trećeg, četvrtog susjeda. A trebalo bi onda stišati svoj glas. Stišati se. Umiriti. Jel? A mi za zlo i ljutnje vičemo i podižemo glas, a kada bi trebali za Boga, onda smo mirni, šutimo, znači, tako staloženi, nemate snage. E, tu treba podići glas. Za Boga, za Božje kraljestvo, da kažemo ljudima, ne bojte se, da im govorimo radosnu vijest. Ovaj svijet je prepun žalosne vijesti, negativnih vijesti. Trebamo im donijeti radosnu vijest. I moramo vikati. Zato kaže, uspi se na visoku goru. Ne samo da svjedočiš, da tječeš dvoje, troje oko sebe i da doneseš blagu vijest spasenja ili radosnu vijest samo dvojima i trojima susjedima oko sebe, nego na visoku goru i da vičeš da to ide što dalje, po čitavom selu da se čuje, a onda čak i dalje. Ako treba i preko medija i preko interneta i YouTube-a, neka ide do kraja svijeta. Radosna vijest o spasenju. Neka se širi. Gospodin želi podići nas, da nas podigne, da budemo svjedoci te radosne vijesti. No, jer to je ono što ovaj svijet treba. Kaže, ne bojte se, recite svim ljudima da Bog sam dolazi u moći. On dolazi da nas spasi, da đavo nema zadnju riječ. Evo, budimo glasnici radosne vijesti. Najprije tješimo one koje trebamo utješiti. Znači, donesimo i svoje slomljeno srce i isto tako molimo za Božju utjehu, pripremimo put Bogu do svojega srca, a onda se Bogu stavimo na raspolaganje da bi bili njegove produžene ruke za druge. Evo, ovih dana baš molite, vapimo Gospodinu danas i sutra puno puta molite, pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Hoćemo to dva puta reći. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Amen. Ispovjedimo svoju vjeru. Evo, ja vas pitam, vi mi recite, odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričete li se Sotone, začetnika i vođe grijeha? Vjerujete li u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desne Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, u Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Evo, braću, to je naša vjera, vjera Crkve. Tom vjerom se mi dičimo. Po toj vjeri se mi ispašavamo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Pomolimo se. Braćo, okupljeni u ime Isusovo, pripravljamo put Gospodinu u naše srca. Molimo zajedno govoreći, spasi svoj narod, Gospodine. Spasi svoj narod, Gospodine. Za crkvu, da odvažno i strpljivo navješta dolazak Gospodinov u naš svijet, molimo te. Spasi svoj narod, Gospodine. Za sve kršćane, da se ističu u svetu i pobožnu životu iščekujući dolazak dana Božjega. Molimo te. Spasi svoj narod, Gospodine. Za sve obiteljske, narodne i međunarodne zajednice, da u njima zavlada mir, pravednost i čovječnost. Molimo te. Spasi svoj narod, Gospodine.
za pomorce, zrakoplovce i ostale putnike, da za zagovorom svetog Nikole budu sigurni na svojim putovanjima. Molimo te. Spasi svoj narod, Gospodine, za nas okupljene na Euharistiju, da sačuvamo čvrstu vjeru, radosnu nadu i djelotvornu ljubav do dolaska Gospodinova. Molimo te. Spasi svoj narod, Gospodine. Kratko u tišini donesimo Bogu svoje vlastite prošnje i nakane. Donesite mu sve ljude koji su preporučeni u vaše molitve i za koje trebate moliti, koji trebaju Božju intervenciju u svome životu. Donesite mu danas i svoje žalosti i svoje slomljenosti i svoje ranjeno srce da ga Bog izliječi po ovoj savršenoj Kristovoj žrtvi. Da primimo Božju utjehu. A onda donesite barem 2-3 osobe sada koje vam Bog pokazuje, za koje želite moliti, da im Bog donese utjehu i po vama kroz ove dane, evo, da budete Božje produžene ruke, da tješite te ljude, da im donesete Isusa i nadu. Molimo za taj zahvat. Molimo da mu pripremimo put do našega srca. Molimo za Božji nadnaravni zahvat, da Bog pokaže svoju silu, da obnovi znake, znamenja, čudesa, oslobođenja, ozdravljenja i da oslobodi snagu svoga spasenja na svoj narod. Neka se objavi njegova slava, neka nam dođe Božje kraljevstvo. Molimo i vapimo iz dubine duše, posebno za ovu situaciju i s koronom i za sve što se zbiva u društvu i u obiteljima. Gospodine Bože naš, obnovi nas, razvedri lice svoje i spasi nas. Gospodine Bože naš, obnovi nas, razvedri lice svoje i spasi nas. To te molimo po Kristu, Gospodinu našem.